i Ministarstvo državne imovine koje je najavilo početak kraja anarhije kad je riječ o odnosu državne imovine, je zapravo ovim ugovorom stavilo putokaz kako se svim oblicima državne imovine treba upravljati. I da će sve svoje aktivnosti u buduće usmjeriti ka rastu, ka aktivaciji državne imovine, da bi se moglo živjeti u miru i živjeti mir, ali da bi se i moglo smanjivati javni dug od korištenja državne imovine i da je era bespravnog korištenja pri završetku.